Noćas sam ljudi u bunilu između pravog sna i polusna se sjetio Gračišća. Naime, ja sam vam skupljač čudnih prezimena ljudi i kad ljudi imaju neko neobično prezime, ja uvijek pitam odakle ste. I skupljač mjesta iz kojih nisam, gdje nemam rod. Gračišće, 6 km od Pazina, je jedno od najljepših mjesta na svijetu. Pazite, tamo su bili bogati poljoprivrednici i htjeli su se iskazati tako što su zidali crkve. U tom malom mjestu ima 6 velikih, lijepih, elitnih crkava. U tom malom mjestu imaju spomenici sa mrtvačkim glavama. Raspravlja se je li to zbog kuge ili su neki masoni, a tad je već bio masonski red u 18. stoljeću. Jesu li neki masoni bili u Gračišću? To je čudo jedno, dame i gospodo. Kako je to mjesto lijepo, kako izgledaju te crkve i kako ima jedan krasan, običan, skromni restoran gdje pojedeš domaće jelo. I žalosno je što ja, Puležan, jel tako, stanovnik Pule, takav restoran u Puli nemam, nego ga imam u Gračišću. Dame i gospodo, ako ikada budete prolazili dijelom svijeta, možete skrenuti sa Ipsilona, a možete s one druge strane, od Plomina, pa onda obiđite dvorac, na sve strane dvoraca, na sve strane predivnih stvari, pa lijepo ono, maltene volovskim kolima, što sporije idete, to bolje. Kažem, s te plominske strane krenite, dođite u Gračišće. Brže ćete, sigurno, stići s tog Ipsilona, ali dobro, ko ima vremena, ide u Gračišće, ide gledat, kažem, crkve, mrtvačke glave, ide gledat biskupsku palaču, ide gledati svašta, jer čudo je Gračišće. Uživajte, molim vas lijepo. Još jednom kažem, ja sam skupljač neobičnih prezimena i mjesta u kojima zaista nemam nikakvog roda. Ko su ta mjesta? Osijek, lud sam za Osijekom, za Gračišćem. Lud sam za nekakvim tim čudnim mjestima po Hrvatskoj u kojima, kažem, niti imam roda, niti ću ikad imati roda. Jer Hrvatska nije, zapamtite, predivni Rovinj, predivni Hvar, predivna Opatija. Ali nije Hrvatska samo to. Hrvatska je Gračišće, Hrvatska je tisuće malih, čudnih, predivnih mjesta. Uživajte u Hrvatskoj i ja se duboko uvrijedim kad idu djeca na školske ekskurzije, nemam pojma, u Španjolsku, Grčku i smatraju uvredom ako ih neko pošalje u predivno Gračišće.